Dobar dan, dragi moji. Kao što znate, ovaj tjedan smo posvetili kraljici jeseni, bundevi. Nakon što ste uspješno složili puzzle s motivom polja bundeva, danas vas čeka kreativan i malo zahtjevniji zadatak. U njegovu izvršenju mogu vam pomoći roditelji, braća, sestre, djedovi ili bake. Ukoliko nemate kod kuće sve potrebno, ne brinite. Zadatak možete izvršiti tijekom idućeg dana ili vikenda koji je pred nama. Za današnji zadatak potrebno vam je nešto za što vjerujem da većina vas ima kod kuće. Kukuruz. Osim zrna kukuruza, potreban vam je karton u boji. Umjesto njega možete odrezati dio kartonske kutije koja više nije potrebna vašim ukućanima. Tako ćete koristiti reciklažni materijal u izradi zadatka i time pridonijeti očuvanju prirode. Još vam je potreban i drvofiks ili neko drugo snažno ljepilo. Osim drvofiksa treba vam olovka i kist. Najprije na podlozi koju ste odabrali nacrtajte obris bundeve. Potom kistom nanesite ljepilo. Predlažem da ljepilo nanesete na manji dio slike, kako se ne bi prebrzo sušilo. Osim kistom, ljepilo možete nanijeti spužvicom ili vatenim štapićima koje svi imamo kod kuće. Na dio na koji ste stavili ljepilo, potom posložite zrna kukuruza. Pritom pokušajte ostavljati što manje praznine. Zrna koja ste stavili čvrsto pritisnite rukom kako biste bili sigurni da ih je ljepilo uhvatilo. Ispunite tako cijelu bundevu. Izradite i dršku. Ja sam koristila komadiće kartona, no to može biti bilo što. Neke druge sjemenke, grančice ili kora drveta. Budite kreativni. Vaša je kraljica jeseni sada gotova. Sigurna sam da ste zadovoljni uratkom. Veselim se vašim radovima. Do sljedećeg susreta, lijepo vas pozdravljam.